Doom Ocean kao projekt, što se samo tiče Doom Ocean-a, on radi 12 mjeseci. Jako dobro idu prijave za sljedeću godinu, ljudi su zainteresirani. Vjerujem kako će do ovog jednog prvog dijela koji je tamo negdje do početka 9. mjeseca se javiti određeni broj zainteresiranih trkača koji svake godine dolaze u Dubrovnik iz cijelog svijeta, i iz razloga što su baš taj dio od ranih prijava namijenjen je svim onima koji planiraju putovanje posebno prema ovim udaljenim destinacijama. Oni koji planiraju, što su nas kaže, na vrijeme, ili da znaju da će u tom periodu trčati neke utrke. Tako da možemo, vidljiv je onaj interes, a vjerujem kako će to onda nastaviti u sljedećim mjesecima. Obično bi to tako bilo kroz ovaj period odmora i ljeta. Bio jedan dio trkača koji se zainteresiraju i već sve rezerviraju na vrijeme, a onda dolazi ovaj drugi dio koji tamo negdje do kraja godine ide prema određenim skupinama koje ćemo vjerojatno targetirati i prema američkom kontinentu, a onda ona silazna putanja prema 4. i tako, evo, jako smo zadovoljni, dobro to ide.